Stara planina udruženje i ova dva korisnika Miloš i Radno Bojko. Ništa, hvala vam još jednom. A ja ću dam znači u ugovoru su navedene svi članovi kooperative, vi ćete to vidjeti sa matičnim brojem. Za svakog klijenta, pa i kooperativu. Evo i ovdje malo se. A jedan primjerak ide vama. Znači, nismo napravili naših